Drage dame i gospodo, dobar vam dan i dobrodošli u program Osječke televizije, dobrodošli u TV Koktel. Ovih 50 minuta bit će obojano kulturom, kao što ste i navikli u našoj emisiji, a bit ćemo prpošniji, no ikad reći ću to tako, jer je naime počelo Osječko ljeto kulture u ponedjeljak 29. lipnja, kao što smo i obećali, sva zbivanja s ove najveće kulturne manifestacije istočno od Zagreba, a ovogodišnji Oljk 15. je po redu, prezentirat ćemo vama upravo u ovoj emisiji. No, prije no što se okrenemo Osječkom ljetu kulture, valja se osvrnuti i na ono što se dogodilo 30. lipnja u Vukovaru, kada je otvoren Muzej Vučedolske kulture. To je projekt o kojem se puno pričalo. Najavljivano je bilo da će biti otvoren do kraja lipnja 2015. godine i istina ne može biti veći kraj no što je bio 30. lipnja, ali u svakom slučaju Muzej Vučedolske kulture je ovdje. Ovo zaista prekrasno zdanje koje se prostire na 1200 četvornih metara vodi nas u 19 prostorija ukoliko su smješteni pronađeni artefakti u razdoblje od 3000. do 2600. godine prije Krista. Sve je to koštalo, valja i to spomenuti, 170 milijuna kuna, 60 milijuna kuna otišlo je na izgradnju samog muzeja, a 15 na stalni postav. Tamo smo bili utorak, porazgovarali s relevantnim sugovornicima, sve je to okom kamere zabilježio kolega Daniel Antunović. Gospođo Hutinec, veliki dan za vukovarsku, ali i hrvatsku kulturu. Otvara se Muzej Vučedolske kulture, ono što smo dugo čekali. Tako je, evo danas se otvara novo osnovani muzej sa svojim novim stalnim postavom. Jedinstven muzej u Europi, vjerujem i u svijetu, jer je posvećen jednoj prapovijesnoj kulturi. Dakle, to je veliki dan ne samo za hrvatsku kulturu, nego i za arheologiju kao znanost, jer upravo muzej je na temeljima arheoloških istraživanjima i znanstvenim interpretacijama tih rezultata istraživanja uspio producirati jednu izvanrednu priču koja će zasigurno biti zanimljiva širokoj publici. Koje su glavne karakteristike stalnog postava ovog muzeja? Stalni postav se proteže na 19 prostorija, na 1200 metara četvornih prostora i kroz tih 19 prostorija zapravo priča priču o životu u vrijeme vučedolske kulture, doseg jedne velike civilizacije, tako da kroz čitav niz zanimljivih artefakata i rekonstrukcija pokazuje zapravo te dosege visoke civilizacije. Dakle, vučedolci su poznavali metal i to prvu broncu, vjerujemo da su u okviru vučedolske kulture uspjeli proizvesti. Revoluciju u metalurgiji u svakom slučaju koristeći te dvodjelne kalupe za ljevanje metala. Poznavali su kalendar, poznavali su jednom riječu slikovno pismo koje su na svojim posudama bilježili. Korigirali su taj kalendar, imali su spektar od preko 20 tipova posuđa, poznavali su cipelu za lijevu i desnu nogu. Čitav je niz rekonstrukcija koje će zapravo posjetiteljima biti izuzetno zanimljive i vjerujem da će zapravo tek onda osvijestiti nakon prolaska kroz naš muzej vrijednost te važne civilizacije. Na koji način je, prisjetimo se, tekla zapravo cijela rekonstrukcija vučedolske kulture za potrebe ovog muzeja, dakle kako je prikupljena građa? Građa je prikupljena u sustavnim arheološkim istraživanjima najprije, dakle od prva istraživanja, ta sustavna započela 1981. godine, prve dvije sezone onako skromno, ali onda od 1984. godine je krenula prava istraživačka sustavna kampanja, sve do 90. godine kada je bila posljednja. Nakon rata, razminiravanja i zapravo revitalizacije arheoloških sondi, mi smo krenuli u nova istraživanja i prikupljali čitav niz artefakata koji su zapravo
svaki put svjedočili o jednoj značajnoj kulturi. Naravno da muzej, osim tih nalaza pronađenih na samom lokalitetu Vučedol, prezentira i nalaze drugih vučedolskih lokaliteta, prvenstveno Vinkovaca kao jednog izuzetno značajnih lokaliteta vučedolske kulture uz sam Bosut, ali isto tako i Sarvaša i modele sa Ljubljanskog barja također prikazujemo ovdje. Dakle, brojne spoznaje o vučedolskoj kulturi iz drugih lokaliteta su ovdje predočene, tako da zapravo čitav niz institucija je sudjelovao u ostvarivanju ovoga projekta i to su sjajne muzejske suradnje na kojima ćemo dalje nastojati ih obnoviti, proširiti, intenzivirati. Vjerujem da otvaranje ovog muzeja ne znači i kraj istraživanja, jer to je sigurno nešto što duboko još u zemlji, recimo to tako, krije još brojne bisere vučedolske kulture. Ne samo da je kraj, nego je početak istraživanja. Naime, lokalitet na svojih 6 hektara prostora zapravo istražen je tek oko 10%. Izuzetno velika količina materijala nas još čeka. Otvaranjem ovoga muzeja nadamo se da će se zapravo proširiti to na arheološki park, koji će onda značiti da istraživanja neće trajati samo tijekom rujna, kao što je do sada bio slučaj, nego će istraživanja biti zapravo tijekom čitave sezone, nadamo se od svibnja do listopada, kada je najveća frekvencija ljudi, kada ljudi žele doći na teren vidjeti kako izgledaju arheološka istraživanja, gdje ćemo se onda zapravo s čitavim nizom kolega, muzealaca i arheologa, znanstvenika raznih profila na ovom terenu zapravo družiti i širiti vučedolsku priču. Nalazimo se zapravo na mjestu koje je sigurno sjecište susreta brojnih ekskurzija, brojnih edukacijskih putovanja. Što će ih dočekati u ovih 19 prostora osim dakle samih artefakata? Dakle, dočekat će ih priča, jedan interaktivan sadržaj u muzejima. Svaka prostorija ima svoju temu, dakle prva je geološki položaj Vučedola, zatim istraživači nastanak kulture kao takve, kao prepoznate, dolazak prvih Indoevropljana, stočarstvo, zemljoradnja, lov i ribolov, naselje Vučedolsko, odnosno Vučedolska naselja, bolje rečeno prikazujemo najvažnija Vučedolska naselja, zatim Vučedolska kuća, odjeća i obuća, zanati i obuća, tkanje, zatim metalurgija, keramika i onda ona duhovna sfera, priča o horizontu, priča o religiji, o grobovima, o kalendaru i smještaj Vučedola u svjetske relacije. Jer zapravo je važno reći da je Vučedol u vrijeme svog najvećeg procvata zapravo mogao parirati svim svjetskim kulturama. Arhitektonsko rješenje potpisuje Radionica arhitekture iz Zagreba sa arhitektima vođenim profesorom Goranom Rakom i Josipom Sabolićem. Zgrada se proteže na 4 serpentine, možemo reći. U jednom prostoru su naši muzejski prostori, čuvaonice, radni prostori i tri kraka muzeja su zapravo postav. Muzej također po svome krovu je i šetnica i također ne narušava izgled krajolika, nego se u njega utapa, tako da zapravo izgradnjom muzeja nije narušen lokalitet, nego se muzej smjestio točno podno naseobinskog platoa. I recimo još one tehničke informacije, od kad do kad, od koliko do koliko sati posjetitelje čekaju otvorene vrata ovog krasnog zdanja. Mi smo novo osnovani muzej, ustrojavamo se sa stručnim kadrom i vjerujem da ćemo uspjeti privući posjetitelje u neko vrijeme koje je najoptimalnije, a to bi bilo od 10 do 18 sati svim danima osim ponedjeljkom, kako muzeji inače ne rade ponedjeljkom, a vikendom nešto malo kraće do 14 sati ili 15.
Ovaj muzej nikao na znamenitom lokalitetu Vučedolo koji se kroz posljednje stotinu godina nametnuo između više prapovijesnih kultura koje su prebivali na njemu kao bastion jednog važnog civilizacijskog trenutka. To je vrijeme početaka visokih civilizacija koje upravo tada počinju cvjetati u Mezopotamiji, Egiptu i udaljenoj Kini, spojavom država koje ne mogu opstati bez pisma. Vučedolska kultura je najviši kulturološki stup Europe u tom vremenu, koja se svojim standardima može nositi s istokom, pa je i ogledalo kojim Europa parira njihovim civilizacijskim dometima. Okvirno to je 3000 godina prije Krista, kada se dogodio prvi od dva najviša skoka civilizacija. Za drugi računamo da je u tehnološkom smislu kraj 20. stoljeća. Vučedolska kultura donosi u europske standarde čitav niz svojih tvorevina. Prva serijska proizvodnja metalnih predmeta, primjerice 45 sjekera s rupom za nasad drške, sve 923 grama teške. Prva svjetska bronca, koja je iz vučedolskih prostora krenula preko otoka Lemna u znamenitu Troju, i to u njen najstari sloj, Troju 1. Tvorci su najstarije evropske pile, najstarije evropskog kalendara, kao i čitavog niza drugih dostignuća u najvišim standardima toga vremena. Ovaj izuzetni tehnološki svijet se posebno ogleda u najširem spektru keramičkih proizvoda koji je barem tri puta brojniji od kultura kojoj prethode i koji su joj nasljednici. Ali njihova prebogata kuhinja ostavlja i druge tragove na keramici. Najveći dio njihovog crnog keramičkog posuđa je ukrašen bijelom i crvenom inkrustacijom koji joj daje i poseban vizualni efekt. A okrasi na njima su najčešće poruke, svojevrsno slikovno pismo koje nas upućuje i u sfere dnevnog i duhovnog života kulture. Upravo nas ti elementi duhovne sfere približavaju starim civilizacijama Bliskog istoka, jer iz njihova slikovna pisma možemo naslučivati iste elemente, ali i dileme koje primjerice muče Mezopotamce kroz njihov mit o smrtnosti čovjeka iz kojeg nema povratka, poput mita o Gilgamešu. Božanstva su im slična i njima prinose iste darove. Osim grobova teladi, svojevrsnog biblijskog zlatnog teleta, oni u grobove prilaže i za istok nepojmljive mlade svinje kao i pse. Grobovi počinju pokazivati dominaciju muškaraca, kao što se to vidi i svih drugih stočarskih naroda. Vučedolce bismo mogli uklopiti u prvi val indoevropskih naroda koji na svojim putu na zapad prelazi Dunav u drugoj polovici 4. tisućeća prije Krista, a znani su kao badenska kultura, koja se u neposrednom prostoru Vučedola stapa sa starosjedijocima i stvara novu zajednicu koja nastavlja svoj život i nakon nestanka izvornih doseljenika. Oni preuzimaju najveći dio običaja prvog vala Indoevropljana, ali stvaraju vlastitu prepoznatljivu kulturu. I premda nisu najstariji Indoevropljani, posebno oni iz prostora koji zatvara Ural, Bajkalsko jezero, Istočni Kavkaz, za Vučedolce možemo reći da je njihova zajednica najdublji trag Indoevropljana u prošlost i da se dobar dio onoga što bilježe starogrčki i rimski tekstovi, njihova civilizacijska spoznaja i duhovna sfera bazirana na tome, može iščitati u slojima vučedolske kulture. Ako danas 7 milijardi i 300 milijuna stanovnika zemlje, više od 5 milijardi govori indoevropskim jezicima, oni svoje početke najcjelovitije mogu dobiti u vučedolskoj kulturi. A to želimo da u same Evropljane bude početak njihovog turističkog izleta u svoju prošlost uz najstariji indoevropski kalendar, naravno kao i sve druge narode. Muzej vučedolske kulture pokriva tako samo jednu prapovijesnu kulturu. Unikatan je po cijelosti njene prezentacije, ima čitav niz prednosti u odnosu na druge, jer su rijetki muzeji iz tih vremena primarno svedeni na monumentalne grobnice. Uz tek 15% istraženog lokaliteta, još više od 100 godina se mogu izvoditi istraživanja uz postavljeni muzej, a tomu daje veliku prednost jer se publika može približiti istraživačima. S lokaliteta se ne vide nove građevine, da se turisti lakše uklope u ambijent, a u neposrednoj užoj zoni oko lokaliteta postavila bi se u prostor pregrada za pragoveda i konja tipa tarpan, kakvog su Vučedolci imali, da se turisti još više približe svijetu Vučedola. U restoranu preko puta bi se služila takozvana vučedolska kuhinja, a neke elemente stvari posjetitelji bi mogli po želji sami prirediti na otvorenom ognjištu.
Za budućnost su planirane i neki drugi prostori okolo da objasne sve sfere vučedolskog života. Tehnološke inovacije prvenstveno su bile razlog da se kultura proširi na 13 evropskih zemalja i jedina je kultura koja je pokrila čitav prostor Hrvatske. A kao rezultat toga širenja je da je kultura u svom središnjem dijelu izgubila kritičnu masu i nestala. Ona je zadnja kultura u tim vremenima imala čvrsto formirana naselja, a nasljeđuju je nove populacije kako s istoka, tako i zapada, primarno znane samo uz grobove i tako više od 1000 godina. Samo oblikovanje i prezentacija upravo proizlazi iz tamne, gotovo crne vučedolske keramike sa bijelim inkrustacijama i minimalističkim oblikovanjem, koje izgleda zapravo kad vi pogledate te predmete kao najsuvremeniji dizajn. Tako da smo smatrali da zapravo možemo na vrlo suvremeni način prikazati nešto što je staro 5000 godina. Sami postav je napravljen tako da u prvi plan dolaze eksponati, rekonstrukcije, a da se još pri tome pokažu na multimedijalnim prezentacijama oni elementi koje ne možemo fizički dočarati. Tu je također bila suradnja sa radionicom arhitekture, odnosno arhitektom Goranom Rakom i njegovim timom, gdje smo svi zajedno sa kustosima zaključili da je bitno da napravimo jednu integralnu jedinstvenu cjelinu koja će imati svoj identitet, također i grafički dizajner Goran Raukar. Tako da je to bio jedan timski rad od stručnjaka iz različitih područja kako bismo postigli ovo što smatramo da smo uspješno odgovorili na ovaj izazovni zadatak. Izazova će biti još? Nadam se da hoće i vjerujem da je projekt ovog muzeja, kao što vidite od kolege Rake, koji je integriran u ovaj krajolik, da će to biti zapravo tek početak onog što je planirano, da se napravi cijeli arheološki park i kao jedan master plan potez za Vukovar, Vučedol i Ilok. Kulturna baština je turistički proizvod koji hrani turizam na način da daje atrakcije, motive, priče iz povijesti, prikazuje nas kao narod. A s druge strane, u biti ostvarivanjem te gospodarske aktivnosti uz pomoć kulture podiže se razina atraktivnosti našeg turizma, svih naših destinacija i ostvaruju se određeni gospodarski učinci koji omogućavaju očuvanje kulturne baštine, koji omogućavaju isto tako održavanje ovakve izdanja i to je čista simbioza. Ovaj muzej u svakom slučaju podići će turistički potencijal kontinentalne Hrvatske. Ne kontinentalne Hrvatske, nego čitave Hrvatske. Iz razloga jer ovo je jedna razina prikazivanja same materije i same teme Vučedola na svjetskoj razini. Interpretacija je vrhunska. Mi smo pratili vrijeme izgradnje posljednjih godinu i pol dana i s velikim nestrpljenjem dočekali ovaj današnji dan. I vjerujem da će ovo biti isto tako jako dobar pokazni projekt za druge teme povijesti i generalno muzejske aktivnosti u Republici Hrvatskoj, da će se ugledati i da će biti jedna lijepa nit vodilja koja će omogućiti prikazivanje kulturne baštine i drugih dijelova Hrvatske. Sve u svemu, za ovaj kraj, ovaj muzej sa svjetskom temom Vučedola, mi smo već napravili određene pripreme, doći će svjetske televizije i ispričati priču o Vučedolu. U svakom slučaju, prekrasno zdanje Muzeja vučedolske kulture valja posjetiti, predlažem u onom obiteljskom okruženju, učinite to, uzmite si nekoliko slobodnih sati, slobodnog vremena i uživajte u ovih 19 prostorija na 1200 metara četvornih izložbenog prostora. Ne propustite. Isto tako moram reći da će u jednoj od sljedećih emisija, u onom pravom ljetu, ljetnom izdanju, naš gost biti i arheolog gospodin Aleksandar Durman, autor stalnog postava ovog muzeja. Prema tome, oznajte i dalje uz program Osječke televizije i u ljetnim četvrtcima
donosimo, nadam se, kvalitetne i zanimljive razgovore. A sada, Osječko ljeto kulture. Mogla je to i najavnica sama od sebe reći, nisam morao ja, no evo, dogodilo se i to. Osječko ljeto kulture počelo je 29. lipnja u ponedjeljak zaista spektakularnom izvedbom mjuzikla Mamma Mia u produkciji zagrebačkog kazališta Komedija. Poklon je to grada Zagreba, gradu Osijeku za otvaranje Osječkog ljeta kulture, ali kako je izjavila i zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Vesna Kusin, poklon je to i u svrhu prolaska Osijeka u drugi krug natjecanja za Europsku prijestolnicu kulture. Mamma Mia je oduševila Osječane, podigla cijelu dvoranu Gradski vrt na noge, svi su cupkali, plesali i pjevali u ritmovima ABBA-e, a ono što smo zabilježili u razgovoru s protagonistima ove predstave, ali i gospođom Vesnom Kusin, pogledajte u nastavku. Najiskrenije čestitke za bravuroznu izvedbu Mamma Mia u Osijeku. Hvala vam od srca. Baš je bilo lijepo i krasno, krasna publika. Toliko me napunila emocijama da mi je teško bilo u par momenata u predstavi baš držati onaj jedan nivo koji trebaš da bi imao dovoljan odmak od emocija, da bi bila predstava staložena i mirna, da može ići svojim tempom. Teško je bilo obuzdati tog konja koji je jurišao naprijed, ali evo, jako, jako lijepa je bila predstava večera. Večera ste nam pjevali da ste kraljica podija, ali ste zapravo dokazali da ste glasovno apsolutno nenadmašni. Ja bih rekao da imate dijamantne glasnice. Ja kažem da je to nije moj glas. To sam ja dobila rođenjem, naravno, brusila sam ga školovanjem, ali to je jedan Božji dar kojeg ja samo želim dalje prenijeti ljudima. Kako vam je sjela ova zapravo glazba ABBA i ovaj cijeli mjuzikl koji je, čuli smo i od gospodina Bratulića, zapravo prepun pjesama koje svi znamo, a ovo je ipak jedno novo ruho? Tako je, pa na početku sam, zapravo nisam uopće znala što da očekujem s obzirom da je to prvi jukebox musical u kojem ja sudjelujem i priča je zapravo napravljena po pjesmama koje su već davno nastale i bile planetarno popularne. Nisam znala točno fabulu, gledala sam ja film davno, ali trebalo se sve toga prisjetiti. Nisam znala da li kazališna priča ima kakav odmak, međutim, puno mi se više svidjela kazališna priča i ja inače jako volim kazalište kao međuljudsku interakciju koja se onda prenosi i emotivno i znanjem na publiku. Tako da sve te pjesme koje su dakle bile popularne i imale već svoju publiku davno, davno prije u samoj grupi ABBA koju svi znaju, zapravo je jako, jako lijepo spojena fabularno u jednu priču koja ima početak, sredinu i kraj. To me iznenadilo i s veseljem sam se prihvatila posla. Kolega Dražen Bratulić, koji igra jednog od mojih partnera, je napravio prekrasan prijevod koji je tečan, koji je fluidan, gdje nema nekih zastajkivanja između glumačkih scena i samih pjesama.
I malo sam se pribojavala jer je kod nas u našem kazalištu Komedija do sad jako, jako dobre prijevode radila pokojna Ivanka Aničić, koju evo ovim putem pozdravljam. Bok Ivanka, ovo je sve i za tebe, koja je jako pazila na nas pjevače i na naše glazbene fraze u prijevodima, ali evo Dražen Bratulić kao kolega glumac je doista, doista se potrudio, napravio sjajan posao, naravno maestra Dinka Appelta, to je sve bilo pod njegovom palicom i nekako on je isto tako usmjeravao cijelu tu glazbenu priču u jednu smislenu cjelinu. To je jedan dosta mukotrpan posao, ja to zovem rudnikom, dakle to je 4 mjeseca kopanja rudnika, dosta samotan posao. Moram opet zahvaliti Dinku Appeltu, našem dirigentu koji mi je stalno se navirivao preko leđa, odnosno ja sam sve što sam napravio njemu slao, onda je on vraćao te materijale sa primjedbama, gledaj ovaj stih. Dakle, on me zapravo na neki način gurao i tjerao da to bude još bolje, čak preko nekih granica koje sam ja mislio da neću prekoračiti. Evo, uspjeli smo tako nekako doći do ovog rezultata. Ono što je možda dodatno teško i posebno teško su te izmjene glumačko-pjevačke. Pitate mene osobno ili pa već ne znam koji mi je ovo musical po redu, tako da nekako... Je to jedna zasebna cjelina glumačke, dakle i pjevačke, ono što smo pjevački, odnosno uz pomoć korepetitora napravili. To su 3 zasebne cjeline, i koreografska, i glumačka, odnosno režijska, i pjevačka, odnosno korepetitorska, i to je sve trebalo spojiti u jednu. Gledajte, meni je svaka predstava priča za sebe. Priča iz početka, kao da ništa ne znam, tabula rasa, počinjemo iz početka, ništa ne znam, pa ćemo vidjeti gdje će me to dovesti. Jer ako idem sa nekakvim uvjerenjem da to mogu, onda imam veća očekivanja i onda me to odvede u krivom smjeru. Ovako sve iz početka i rađa se novo dijete i nova predstava i uvijek mi je to novo veselje. Iako ste nam rekli da vam je zapravo ova kazališna priča bliža i draža od filmske, ipak je li uloga glasovite Meryl Streep malo pomogla? Pa, zapravo je u početku bilo onako pitanje, samo sebi sam postavila je li to uloga za mene. Ja naime nisam znala da je zapravo u scenariju žena Donna Sheridan ima 38 godina, odnosno 38 do 40 koliko ja imam sada. Tako da je to jedino bilo onako, da li sam ja možda premlada za tu ulogu, ali zapravo nekako iz mene je... Kroz probe i Igorovu pomoć, koji je isto napravio sjajan posao, uspjela niknuti ta žena koja je zapravo Sofijina majka i koja drži sve to u svojim rukama, kako uspješno ili neuspješno, ali nije mi bila teret glumački Meryl Streep, iako da se sad pojavi ovdje, ja bi se ovak složila po podu i vjerojatno bi onak umrla, ali nisam se vodila tim, onda bi mi to bilo neko veliko opterećenje. Ovako sam radila neku Donu Sheridan koja ide iz Renate. A ptičica nam je, koja vas prati iz predstave u predstavu, došapnula da ste ovu osječku izvedbu izveli najglasniji i najbolje do sada. Znate što, tu mi je pomogao Mario Stanin koji je naš divan ton majstor, koji je moja desna ruka i kojem uvijek zahvaljujem na svoj pomoći svesrdnoj kada oblikuje moj glas, ali isto tako ambijent je poseban, prekrasan i mislim odaziv publike, oni nisu, mislim toliko me iznenadio taj pljesak nakon The Winner Takes It All da nisam znala kako ću sići sa scene uopće. Baš je bilo divno, da. I hvala. Nije to!
Ja bih prvo samo rekao da je meni bilo neizmjerno uživanje igrati ovdje pred ovolikim brojem ljudi koji su nas sa toliko užitka slušali i pratili. To mi je valjda jedan od najboljih osjećaja u životu koje sam uopće imao na pozornici. Zapravo svi te pjesme znaju, to je nevjerojatno. Ja nikad nisam nešto naročito, nisam bio neki veliki obožavatelj Abe, ali naravno u djetinjstvu ja sam rođen negdje, zapravo rođen sam točno godine kada je Aba osnovana kao bend. I u ranom djetinjstvu sam već to čuo kako je to bilo planetarno popularno, slušao sam te pjesme, međutim nisam bio neki veliki obožavatelj kao malo dijete, naravno. Kad sam dobio popis pjesama, prvo kad sam vidio popis koje treba prepjevati, rekao sam, ovo znam, ovo ne znam. Međutim, ispostavilo se kad sam preslušao da, joj, ja to sve znam. I onda sam u cijeli taj posao zapravo krenuo sa sviješću da postoji jako veliki broj ljudi koji zna te pjesme na pamet u originalu. I onda sam si uzeo za zadatak, osim što naravno treba ostati u okviru glazbenom ili zadanom, da to bude točno u tom određenom ritmu, točno određeni broj slogova, rime koje jesu da zadržimo i tako dalje, smisao kao takav naravno. Ja sam se jako trudio i da ostanem u tim slikama istim koje su u originalu, što je više moguće. Naravno, nije svugdje bilo moguće jer jednostavno su ograničenja takva da moraš pronaći neki drugi način, ali sam se trudio što manje se udaliti od originala, jer sam bio cijelo vrijeme jako svjestan da zapravo ljudi očekuju da će čuti ono što već znaju. Tako da se nadam se da je to negdje ostalo, da ljudi prepoznaju zapravo te pjesme kao te iste Abine, samo što su sad na hrvatskom. Hvala ti što glazbe i pjesme ima. Ma, ničto daju radovo svima. Pjesma budi nadu, jer to je zanosna stvar. Životni žar. Ništa na svijetu bez nje nema čar. I zato ovaj poklon Grada Zagreba, zapravo odnos Grada Zagreba prema Osijeku, produbljavanje našeg dugogodišnjeg, da tako kažem, prijateljstva i znak Grada Zagreba i posebno zagrebačkog gradonačelnika da u Hrvatskoj treba djelovati zajedno, dakle ne se usredotočiti samo na metropolu i u nju sve ulagati, nego pomagati disperzivno u čitavoj Hrvatskoj, ne samo drugim gradovima, nego i ruralnim naseljima, da zajedno kročimo dalje u bolju budućnost. A ovo je jedan od znakova kako treba zapravo raditi. Kao dugogodišnja djelatnica u kulturi, kako komentirate ulazak Osijeka u drugi krug za Europsku prijestolnicu kulture 2020. i što biste kao iskusna osoba s tog područja mogli reći kao prednost našeg grada? Ovako, prvo bih izrazila iskrene čestitke, ne samo svoje ime, nego baš i u ime zagrebačkog gradonačelnika gospodina Milana Bandića Osijeku, što je ušao u drugi krug, sa željom da iz njega izađe kao pobjednik, to jest kao prijestolnica europske kulture. Za to postoji puno razloga. Jedan od najvećih razloga je što upravo na ovom prostoru Europe se nalaze civilizacijski korijeni Europe. Vjerojatno znate, ali ako neko ne zna, dakle to je područje djelovanja vučedolske kulture koja je iznjedrila prvi indoeuropski kalendar u kojoj je proizveden čisti bakar 600 godina prije nego u Egiptu i u kojem je napravljen onaj civilizacijski skok istovremeni kada su to učinili Egipat, Mezopotamija i Kina. Prema tome, Osijek sad ima ulogu da Europi pokaže gdje je to mjesto Europe, otkuda je zapravo civilizacijski ona krenula. Ja stvarno želim Osijeku da u tome uspije, a grad Zagreb će pomoći koliko god bude mogao.
Iz dvorane Gradski vrt i spektakularne Mama Mije idemo u nešto manji prostor dječje kazalište Branka Mihaljevića, koja je utorak 30. lipnja izvela svoju premijernu izvedbu na ovogodišnjem Ljetu kulture. Riječ je o predstavi nastaloj prema romanu Galeb Jonathan Livingston. Predstava se zove Jonathanov let. Katarzičnog je karaktera, vjerujte mi, a evo što smo zabilježili u razgovoru s redateljem i ravnateljem dječjeg kazališta. Jonathan Vlet poletio je zrakom iz dječjeg kazališta Branka Mihaljevića na ovogodišnjem Osječkom ljetu kulture. Jeste, ja samo moram biti malo pažljiv zbog ovih komaraca da ih karate potezima sprečim da piju moju krv. Ali da, Jonathan je zaista odletio i jako smo srećni što se to desilo. Doduše nismo srećni zato što nismo na polju, jer je predstava veoma delikatna, ima puno igri sjenki, dakle ti zastori moraju biti mirni, a pošto je u dvorištu rektorata puhao vjetar, nismo prosto mogli tamo igrati. Nesrećni smo zbog toga, ali opet smo jako srećni što smo ipak odigrali Jonathana pred... odnosno na domaćem terenu, dakle tamo da smo ga i pravili, bez stresa za glumce i tako dalje, poješe nas komarci. Ono što je možda bitno za naglasiti, da je ovo zapravo dramatizacija onog glasovitog dijela koje ima zapravo i dijelove koje možda čitatelj pri prvom čitanju ne bi mogao zamisliti da su na sceni. Profesionalnošću vas i vaše ekipe to je uspjelo. Kako je bilo raditi? Pa, kao i uvijek u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića, bilo je ekstremno prijatno, jer radim sa ljudima koji mi apsolutno veruju, koje ja verujem, radim sa ljudima koji pre svega su ljudi, a onda vrhunski profesionalci. Tako da zajedno smo dolazili do rješenja kao i u slučaju Emila, kao i u slučaju Mačaka, i mislim da ta dramatizacija zapravo pripada svima, a da smo pokušali da ideju romana iznesemo napolje, da pokažemo publici, a da neke stvari koje su možda previše očigledne ili ajde kažem čak i možda malo danas prevaziđene i banalne, smo izbacili napolje, tako da smo se trudili da prosto ljudima prenesemo čistu ideju da je jako bitno verovati u sebe, svoje mogućnosti, učiti stalno, truditi se da budeš bolji prema sebi, da voliš druge ljude oko sebe, i imam utisak da smo u toj ideji uspjeli da je publika dobila od nas ono što smo htjeli da joj damo. Meni kao promatraču izgledalo je u određenim dijelovima kao da gledam film. Pa da, to je zato što smo koristili razne analogne tehnike koje zapravo jako liče na neke filmske projekcije. U pitanju su projekcije grafoskopima, laserske projekcije, projekcije nekim izuzetno jakim baterijskim lampama. To sve je zaista delo radionice koje smo radili pripremajući se za Galeba, tako da zaista ima tih filmskih elemenata. Biću možda neskroman, ali mislim da ovako nešto još u Osijeku i čak i široj okolici još nije viđeno, tako da je bez imalo lažne skromnosti, mislim da smo napravili nešto u čemu će uživati osječka publika, ne samo oni mlađi nego i oni malo stariji, čemu težimo, dakle da ono od 5. do 8. razreda ponudimo tim mladim ljudima nešto novo, i mislim da je ovo baš takav jedan proizvod. Kad je dogovarana suradnja s Nikolom Zavišićem i njegovom zapravo autorskom ekipom suradnika, mogu reći, s obzirom na ono što sam vidio u prethodnim njegovim ostvarenjima, to je uistinu bila igra na sigurno kad je kvaliteta u pitanju. Tako, jer Nikola Zavišić je nepopravljivi optimist. To je nešto što jako cijenim od njega. Drugo, od materijala koji dobije izvuče maksimum na jedan vrlo perfidan, iako je ovo sad malo zločesto od mene, ali na vrlo perfidan način uvuče se glumcima pod kožu i iz njih malo pomalo iscijedi, sad da me čuje, mislim da bi me streljao, iscijedi ono najbolje. Dakle, jedan koncentrat dobre energije, dobre glume i odličnih uloga. S obzirom da ste igrali u prethodne dvije predstave koje potpisuje, vidim li to iskricu tuge što u ovoj predstavi niste? Apsolutno da.
anegdotica. Kad sam pitao Nikolu, sad kao ravnatelj, tko će igrati u predstavi, da znam ljude obavijestiti, onda mi je poslao mail. Osim tebe, igrat će još ne, bla, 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 bla. Onda sam rekao, nažalost, ja ne mogu. Sa žalošću sam odbio igrati u toj predstavi. Međutim, moje obaveze sad na drugoj strani jednostavno to ne dopuštaju i imate potpuno pravo, malo sam ljubomoran. Još uvijek dobro vidim. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Jonathanov let ne propustite i 9. srpnja na Osječkom ljetu kulture u repriznom izdanju. Biće održana predstava također u prostorima dječjeg kazališta jer zbog zahtjevne scenografije ne može biti izvedena na vanjskom prostoru, ali to nimalo ne umanjuje njenu magičnu potku koja će vas sigurno, ako odete pogledati predstavu, a od srca ju preporučam, očarati i bit ćete jako, jako zadovoljni. Ono što svi nekako ističu kao posebnost ovogodišnjeg ljeta kulture je otkrivanje novih gradskih lokacija namijenjenih u svrhe kulturnih manifestacija. Jedna od tih je Kompa. Naime, nismo do sada imali priliku slušati džez na vodi. U utorak navečer to je bilo moguće učiniti na Kompi, a što je to Argus Band pripremio za ovaj koncert, u razgovoru nam je otkrio jedan od njihovih članova. Voda je poznata da je dobro odašilje zvukove, tako da nećemo morati glasno svirati, a nama to odgovara. Pregled programa zapravo, odnosno repertoara koji ste osmislili za ovaj koncert, zaista jamči ljubiteljima džeza jednu vrlo, vrlo kvalitetno provedenu večer. Pa, zahvaljujem se na tome. Inače, to su džez standardi koji se sviraju u džezu najčešće kao session, znači ne uježbavaju se. Znači, to se podrazumijeva da svi džezeri koji se bave džezom znaju te kompozicije. Tako da mi nismo za večeras uveli ništa specijalno novo, samo ćemo prosvjeravati džez standarde, naravno na drugačiji način i na način kako ćemo se osjećati u tom trenutku na toj našoj rijeci Drave. S obzirom na to da govorimo o džez standardima, dakle o nekim pjesmama koje većina, pa i oni koji ne prate džez u glavnini, znaju, koliko zapravo tu može biti iznenađenja za publiku, a i za vas kao izvođači? To je, jazz standard se uzima kao početak za izazov, znači jednu kompoziciju koju svi znamo, sad je stvar izvođača koliko će je izmijeniti ili je odsvirati na svoj način, drugačije nego što se do sad svirala ili do sad se čula u raznim izvedbama. U tome je izazov. Znači, ne znamo ni mi šta će se dogoditi. Je li ovo prva svirka na vodi? Definitivno je prva svirka na vodi. Baš na vodi nismo nikad svirali, a sviramo je preko 25 godina. Koje su do sad možda bile u tom velikom razdoblju vašeg bavljenja glazbom najinspirativnije situacije? Možete li se prisjetiti? Ova će sigurno biti jedna od takvih. Ova će sigurno biti, jer ja sam odrastao na rijeci Dravi i meni je Drava, u meni je, tako da ovo je nešto novo i izazovno, a sad da se ja mogu sjetiti nečega specijalnog, ne mogu, jer stvarno nema mjesta u gradu gdje nisam svirao. Od svih ovih glazbenih standarda, jazz standarda, što biste izdvojili kao možda neki onako baš abecedni dio ove vrste glazbe? Abecedni dio je za mene, ja ne kažem da je to generalno, ali za mene je George Gershwin. On je jedna podloga na koju se može raditi, tako da se izrazim. A to je materija koju ja poznajem. Sad ja nisam ulazio dublje u neke druge kompozicije, ali Gershwin mi je poznat i onda volim tu mijenjati ritmove, istraživati, pobjeći od melodije i tako.
Argus Jazz postoji 23 godine, dakle piše se povijest benda s početka 90-ih godina. Evo, ako se malo vratimo u to razdoblje, kako je sve krenulo, na čiju inicijativu? Pa krenilo je kao duet. Moj kum Davor Kozmanović i ja smo napravili gitaru i kontrabas. I s tim smo krenili i u Zagreb, iz ove dijela Hrvatske, gdje nisu ni znali da ima džeza. Prije, za vrijeme Juge, je bilo više džez glazbenika, ali poslije svi su, izgubila se ta tradicija puhača, naročito. Puhačkih instrumenta nema, ovo se baš nešto specijalno. Uglavnom, krenulo je dueta, pa je bio trio, Dinko Liščić mi je puno pomogao, on nas je uveo u zagrebačke vode džeza. I onda su tu prolazili svi poznati osječki glazbenici. Nema koji nije prošao kroz bend. Duo, trio, kvartet, kvintet, sekstet. Da smo na kraju sad u ovoj postavi kao kvartet već više od 10 godina. Tko svira? Glavni solista je na alt saksofonu Goran Schmidt. Ja sam na gitari, Vjekoslav Miling, kontrabas je Davor Kuzmanović i na bubnjevima je Miroslav Farkaš. Toliko za danas što se nas tiče, već sada jurcamo dalje bilježiti nove koktel sastojke za sljedeću emisiju koja će opet biti posvećena osječkom ljetu kulture. Ono što mogu reći, vidimo se idućega tjedna na ovom mjestu, a do tada negdje, kako se to voli reći, u središtu grada na događajima koji će biti organizirani u okviru Osječkoga ljeta kulture. Udahnite ljeto, Osječko ljeto kulture. Doviđenja.